Iznenadna dojenačka smrt, ili kako to u narodu zovu smrt u koljevci, je iznimno traumatičan događaj. Dijete iz punog zdravlja bude pronađeno ujutro u krevetiću mrtvo. Zašto se to događa? Danas ima puno teorija, ima puno spoznaja, međutim čini se da je riječ u procesima sazrijevanja mozga. Ono što zasigurno može smanjiti učestalost ovoga događaja je spavanje na leđima, isključivo na leđima. Naime, prije 10-ak godina, iz straha da se djeca koja malo bljuckaju, povraćaju, ne bi zadavila vlastitim sekretom, su počeli stavljati na trbuh. Učestalost iznenadne smrti se povećala za 70%. Nakon toga su djecu počeli stavljati spavati na bok, smrtnost se bitno smanjila, međutim još uvijek ne kao učestalost kada dijete spava na leđima. Drugo što je vrlo bitno, a to je da zrak u prostoriji gdje dijete boravi bude prohladan, madrac treba biti lagano povišen na onoj strani gdje je glava djeteta, plahte trebaju biti zategnute, u krevetiću ne bi trebalo biti nikakvih igračaka ili jastuka, zrak u prostoru bi trebao biti čist, znači pušenje povećava šanse za smrt u koljevci. I ono što je dosta bitno, to je korištenje dude varalice. Kod djece koja su dojena, duda varalica se ne koristi u prvih mjesec, 2 dana života dok se ne uhoda dojenje. Nakon toga se može koristiti i korištenje dude varalice kod dnevnog ili večernjeg uspavljivanja značajno smanjuje učestalost smrti u koljevci.